Matija Brcković rođen je 2000. godine. S tekvandovom se bavi već 12 godina. Dječačka hiperaktivnost definitivno je jedan od glavnih uzroka otkud ovaj danas učenik četvrtog razreda Dugoreške srednje škole u ovom sportu. Tak, možda da sam se volio tući i jedini onak borbe, borilački sport je bio tekvando u, u gradu. I upisan se u taj tekvando i tako, zavolio sam ga. Cijela sportska karijera vezana mu je za tekvando klub Dugaresa. Nositelj je crnog pojasa drugi dan. U protekloj 2017. godini osvojio je tri zlatne, dvije srebrne i jednu brončanu medalju. Da, prošla, prošla. sezona je bila ulazna sezona u seniorskoj konkurenciji. Također sam nastupao u juniorskoj. E, Najznačajniji rezultat mi je bio treće mjesto na državnom prvenstvu za seniore. Srebrom se kitio u Sloveniji na G1 turniru i Karlovcu na M1 turniru. Zlatni i na najvišem postolju bio je na M2 Openu, na otvornom turniru u Kninu i Kondor Openu gdje je proglašen najboljim juniorom turnira. Sudjelovao je na G2 turniru u Grčkoj koji je okupio 1500 natjecatelja iz cijelog svijeta. Nakon tri pobjede i poraza zauzeo je poziciju petog do osmog mjesta. Tamo je isto onak, tamo je došla onak elita juniorska doslovna i imao sam šest ili sedam borbi, šest borbi. I na, za borbi na medalju sam izgubio. I da sam osvojio medalju otišao bi na juniorsko europsko prvenstvo u sastavu reprezentacije. Sve navedeno bilo je dovoljno da ga i ove godine športska zajednica grada Dugarese proglasi najboljim sportašem grada. Ove nagrade ne bi bilo da nema m, ljudi koji me podržavaju na ovom putu. To su moji treneri, moji klupski, moje klubske kolege, naravno roditelji i moji prijatelji izom kluba. Svoje dosadašnje školske i sportske obveze rješavao je bez većih problema, onako u svom stilu. Nije onak neka škola koja traži puno učenja, više je posvećeno toj struci koju onak učiš u školi ne i onak super je, ide lagano. Kako Matija ove godine završava srednjoškolsko školsko obrazovanje, svoje planove prvenstveno podređuje danjem školovanju, a samim time i sportskim aktivnostima. Planovi su nastaviti trenirati, upisati fakultet, i pronaći neki klub u Zagrebu i to je to. Bajit koliko ide. Na kraju ostaje nam Mati poželjeti sve najbolje u sljedećoj sezoni uz nadu da ga i dogodine vidimo na Dugoreškoj sportskoj pozornici. A vas, draga publiko, pozivamo da jednim burnim pljeskom pozdravimo prvog sportaša grada Dugerese.